po posmrtnim ostacima, odnosno tijelima osoba koje su smrtno stradale, u obvezi smo sačekati da Županijsko državno odvjetništvo i policija završi očevid, odnosno utvrde sve detalje uslijed kojih je došlo do pada, i iskazati sućut u ime Vlade Republike Hrvatske obiteljima smrtno stradalih putnika ceste. Želim iskazati zahvalu na naporu i čestitati svim sastavnicama sustava civilne zaštite i domovinske sigurnosti na doprinosu u nastojanju da što brže pronađemo lokaciju i tijela poginulih putnika. Hrvatska vojska zajedno u suradnji sa sustavom civilne zaštite, zajedno sa Gorskom službom spašavanja i svima ostalima koji su bili uključeni, dali su sve od sebe da što prije evociraju samo mjesto nesreće, isto tako da osiguraju uvjete kako bi državno odvjetništvo i policija dalje obavila svoj posao.